Dragi prijatelji, drage braće i sestre, sveto je ovo vrijeme o savezu i napasti, o biti i odustati, korizma počinje svojim zanimljivim postavkama. Čovjek je u napasti mijenjati smisao, pa i mijenjati znakove. Čuli smo u knjizi Postanka o savezu Božjem, o vjernom čovjeku imenom Noa i znak saveza vjernosti jest duga. Ta velika nebeska duga, znak koji prekriva nebesa i spaja se sa zemljom. Znak koji se na nebu pokazuje i govori o vertikalnoj dimenziji čovjeka, o čovjekovu hodu s Bogom. U naše vrijeme, nakon puno tisućljeća, taj znak je često zloupotrebljen. On predstavlja nešto drugo. On kao da je znak razilaženja, a ne jedinstva, pukotine, a ne cjeline. Kušnja je i danas priznati ono što jest ili čuvati istinu. Kušnjom počima korizma, počima Kristova misija i počima svaki veliki život. Čini mi se da je kratkoća ovog evanđeoskog izvješća o kušnji vrlo zanimljiva od svetoga Marka, čije evanđelje čitam ove godine. Kušnja je stožerna za duhovni rast, ali evanđelist Marko to Kristovo iskušenje opisuje u samo dva stiha. Napasti su kratke, iako 40 dana duge. O njima ovisi može li čovjek učiniti korak naprijed ili učiniti korak natrag. Napasti u sebi nemaju smisao i nemaju budućnost. One su samo klesanje karaktera, duha, vjernosti, principa i snage. Da kušnja se čini nužnim korakom za sve velike stvari u životu. Težine života, ja vjerujem, tu zadaću imaju da nas pripreme i spreme za veće stvarnosti. Tako često na početku prvo moramo raskrstiti sa sobom. Prvo moramo sebe odrediti, jasno stati pred ogledalom i odgovoriti na temeljno pitanje tko želimo biti. O, kako je to važno i najvažnije pitanje. Kao što je sukob sa sobom najteži sukob, tako je i susret sa sobom najteži susret i najvažniji susret života. Dragi prijatelji, ja vjerujem da je dosadno biti istim. Krivo je uvijek biti u pravu. Naše tvrdoglavosti su naši ponajveći neprijatelji. One su suprotne ljubavi. One su naša iskušenja. Isus Krist, Mesija i Spasitelj svijeta, dijeli istu sudbinu. Prije nego što može početi važnu misiju,
svoju službu navještanja i liječenja i spasenja u Galileji, on biva kušan. Može li izdržati kao čovjek? Može li izdržati? Kao Bog može, ali može li izdržati kao čovjek? Pustinja je mjesto gdje se ne možete sakriti. Tu nema mjesta laži i prijevari. Čovjek je u njoj sam sa sobom. Taj susret određuje sve naše susrete. To je samoća koja vodi ovisnosti o božanskom. Iskušenje je, dragi prijatelji, ili kušnja, jače u umovima ljudi koji su u nedoumici, koji su na raskrižima, koji ne znaju što izabrati i kamo poći. Stoga je mudro znati da molitva kušnju čini slabijom, jer molitva bistri um, čisti srce i izbavlja iz samoće. Dobro je ne dopustiti da naše oči vode srcem, nego neka srce naše vodi naše oči. Drage braće i sestre, Evanđelje nam govori kako kušnje nisu tu samo da natjeraju Isusa na nešto, nego da ga odgovore od nečega, od njegova puta. Tako često je to istina u našim životima, ne da nas nagovore na nešto, nego da nas odvrate, odgovore od bitnoga. Kako često je to slučaj da nas od nečega odbije, odmakne, a ne samo da nas na nešto navede. Ovo sveto, milosno vrijeme traži, ja vjerujem, od nas dublja propitivanja o životu. Dublja i jednostavnija, dublja i važnija, da se ne ugušimo informacijama koje svaki dan skupljamo, da ne ostanemo bez ulja u našim svjetiljkama života, da se ne bavimo životima drugih osim ljubavi prema njima, da u šutnji otkrijemo mudrost, a u riječima bogatstvo. Kaže nam ovaj sveti tekst večeras da anđeli bijahu pri ruci Kristu u pustinji. Velika je to istina odnosa Boga i čovjeka. Ja vjerujem da Gospodin uvijek šalje anđele. Možda ih često ne prepoznajemo, ali dođu na naš put kako bismo iz kušnji, patnji, težine života krenuli naprijed. Anđeli u ljudima koje poznamo, anđeli u ljudima koje ne poznamo, anđeli u strancima i u obiteljima, anđeli u porukama ili snovima, uvijek anđeli. Izraz je to božanske ljubavi, a naša snaga mora biti u tome da ih prepoznamo. Stoga neka nam ova korizma očisti oči, da ih možemo vidjeti, i kada ih dobro vidimo, onda ćemo i dobro živjeti. Zato večeras na prvu nedjelju korizme kažem i vama i sebi, postanimo novi ljudi. Darujmo svakome svjetlo,
uvijek darovati svjetlom. Tama će sama već pobjeći. Nemojmo se previše boriti protiv tame, nego se boriti za prostore svjetla, dobrote i ljubavi. Da, bolje je stvarati prijatelje nego neprijatelje, bolje je govoriti istinu nego laž, bolje je činiti dobro nego zlo, bolje je praštati nego suditi, bolje je šutjeti nego psovati, bolje je moliti nego kukati, bolje je biti slobodan nego ovisan. Zato, dragi prijatelji, birajmo bolje, uvijek bolje. Korizma nam može postati velika vježba života samoga. Isus nam je pokazao da može, da bolje može, da uvijek biti može, da i mi možemo, da ne ostanemo isti i da ne ponavljamo svoje korizme i svoje godine uzalud. Da možemo mi. Ja vjerujem da svaki od vas to može, da snagom duha u nama sve s Bogom čovjek može. Više može, dublje može i sretan će biti zauvijek. Jednostavno je to. Sve je veličanstveno jednostavno. Neka nam bude tako. Amen.